slušate Radio Marija, hvaljen Isus i Marija. U ovim našim emisijama upoznajemo Isusa. Nemam za cilj, kao što sam rekao i prošli puta, prikazati sustavnu teologiju ili do kraja obraditi pojedinu temu ili teme, nego ovako na momente zagledati se u Isusovo biće s ciljem da Isusa bolje upoznamo. Ovdje se ne radi samo o razumskom pristupu, razumskoj spoznaji, o nečemu dubljom višem, puno višem ovdje se radi. Radi se o životnoj spoznaji. Naime, Isusa se ne može upoznati samo razumom. Onaj tko Isusu prilazi iz radoznalosti da bi istraživao kao što se istražuje neko drvo ili neki događaj, nikada neće upoznati Isusa. Isusa će upoznati onaj komu prilazi životom, to jest onaj koji ga je spreman slijediti. Onaj koji je spreman poći za njim. Taj će upoznati Isusa. Onaj koji mu prilazi sa zadrškom i ponavljam samo na kora doznalo površno, da bi nešto malo više o njemu čuo ili znao, ostaće uvijek daleko od njega i njemu će Isus ostati nepoznat. Isusa, ponavljam, može upoznati samo onaj koji mu posluša riječ, a on kaže: na upit gdje stanuješ, dođi i vidi. Dođite i vidite. Dođite, pokrenite se. Budite spremni nešto ostaviti. Budite spremni možda puno toga ostaviti. Budite spremni na iznenađenja, na novosti, na čuđenja. Budite spremni na poseban križ i na jedinstvene radosti. Budi spreman na novo. Nešto tako novo, nešto tako bitno novo. U današnjoj emisiji dao sam naslov: je li Isus imao dušu? Čitamo da je na Veliki petak Isus ispustio dušu. Ne misli se na Duha Svetoga. Misli se na njegovu ljudsku dušu. Kažemo u svojoj ispovijesti vjere da je Isus Krist pravi čovjek. Pravi čovjek uključuje, znači, ne samo da Isus imao tijelo i u tom tijelu drugu božansku osobu. Ne. Isus je bio pravi čovjek, to znači imao je tijelo i dušu, ljudsku dušu. Po čemu znamo da Isus imao ljudsku dušu? Ako netko ima ljudsku dušu, onda znači da ima, ovako rekli bismo, tri područja svoga djelovanja gdje se to očituje, ili tri organa svoja, a to je razum, volja, osjećaj. Prošli put smo govorili da Isus imao tijelo i malo smo rekli kako je to tijelo njegovo bilo. Danas ćemo dakle čuti da Isus imao dušu. Evanđelje pripisuju Isusu aktivnosti te ljudske duše, jer ako postoji neka vanjska manifestacija nečega, to znači da unutra nešto postoji, nositelj te radnje. Kaže se za Isusa, kad je riječ o osjećajima, da su ga pratili radost, žalost, sućut, srdžba, iznenađenje, ljubav. On se čudi, pita, ima prijatelje i tako dalje. To su sve osjećaji, stavovi, manifestacije ljudske duše.
Evanđelja ne razvijaju psihologiju Isusa Krista. To će kasnije pokušati kroz vijekove neki drugi psiholozi ili teolozi. Ovdje, pred Isusom, dakle, susrećemo se sa pravim čovjekom, ali i pred izvanrednom i jedinstvenom pojavom koja se zove Isus Krist. Mi trebamo Isusa nasljedovati. U tom se sastoji bit našeg kršćanskog života, suobličiti se njemu, biti njemu sličan. Tko njega ne nasljeduje, zapravo staje daleko od njega i moglo bi se reći ili dovesti u pitanje do koje mjeri njegov, do koje se mjeri njegov ako ga ne nasljedujem. Kako ću ga nasljedovat ako ga ne poznajem? Kako ću ga nasljedovat ako ne znam što trebam nasljedovat? Novi Zavjet nam pomaže da bacimo pogled u Isusovu nutrinu. Novi Zavjet govori o Isusovoj poslušnosti, o njegovu odnosu prema Ocu. Odmah sad već recimo da nema poslušnosti i nije moguća poslušnost ako netko nije razuman, razumno biće i ako netko nije voljno biće. Dakle, ako netko nema razum, i ako netko nema slobodnu volju, govorimo o ljudskom razumu i o ljudskoj volji, govorimo o čovjeku Isusu, onda nikakav odnos on nije mogao stvarati i nije mogao biti poslušan Otcu. Mi više puta kad čujemo nešto da trebamo učiniti, živjeti svoje kršćanstvo, zapravo ne razmišljamo ili ne razmišljamo dovoljno da je Isus bio i da Isus pred nama stoji kao čovjek, pravi čovjek. Ne možemo mi reći, lako je Isusu. Lako je Isusu, on je Bog. Šta je bilo lako Isusu? Slušati. On kao čovjek sluša volju Božju. I znate koliko ga je koštalo u konačnici to slušanje? Krvavoga znoja. Želimo ga, dakle, upoznati da i sebi samome nađemo motive i poticaje. Pa mogu li ja biti drugačiji? Smijem li ja biti drugačiji? Smijem li ja biti ovako površan, na distanci, nemaran? Kako se ja trebam odnositi prema riječi Božjoj, prema Ocu, prema volji Božjoj, prema svome pozivu, prema svome zvanju? Ne možemo, dakle, ostati na distanci, ne možemo ostati površni. Trebamo Isusu prići. Trebamo mu prići. Ne samo svojim formalnim molitvama, krunicama, misama, pobožnostima, križni put, zornicama, ne znam čime još drugome. Trebamo Isusu prići tako što ću svojim životnim stavom, svojim životnim razmišljanjima usvajati ono što je njegovo. Njegov životni stil. Prisjetimo se prve riječi što Isus izgovorio. Barem onu koju Isus zapisao. Ovaj evanđelje zapisala. Ona glasi: zar niste znali da ja moram biti u onome što je oca mojega? Luka 2.49. A posljednja Isusova riječ: Oče, u ruke tvoje predajem što predaje duh svoj, duš svoju. Luka 23.46. Isus je, dakle, kao čovjek u odnosu sa svojim ocem. Očeva volja, to je nit njegova života, kompas njegova života. Prije svih velikih odluka, Isus provodi noć u molitvi. Pa šta je on radio u molitvi? Šta je radio cijelu noć? Pa Bože Isuse, zar nisi mogao jednim klikom, jednim uvidom od Oca Nebeskoga, pa i sam si Bog,
izabrati one koje pozivaš. A on provodi noć u molitvi sa ocem. U najtežem trenutku života bori se sa samim sobom da bi ispunio očevu volju. Getsemanija. Oče, sve je tebi moguće. Uzmi ovaj kalež od mene. Ali ne moja, nego tvoja volja neka bude. Htio bi, dragi slušatelju, i sebe i tebe prozvati da voljno, aktivno, voljom stanemo uz Isusa i da vidimo gdje ja tu svoju volju trebam aktivirati, kakvu ja tu odluku trebam donijeti da bi bio Isusom. Nije dovoljno samo moliti, trebam znati za što moliti. Nije dovoljno samo moliti za, ne znam, blagostanje, za zdravlje. Treba moliti kako bi donio odluku koju Isus od mene očekuje. Treba moliti kako bi donio odluku koju Isus od mene očekuje. Treba moliti kako bi donio odluku. Gledajte. Ja trebam odluke donositi. Čitajući Sveto pismo, čitajući Evanđelje, ja promatram nešto o Isusu. Slušam ono što on govori, što on zapovida, ono na što mi poziva. Ako ja ne donesem nikakvu odluku spram toga, nema od toga ona ništa, ni od toga, ni od mene. Ja sam ostao na distanci. Ja nisam uopće ozbiljno shvatio Isusa. Prijatelji, odluke trebamo donijeti. Koje? Da ću ga nasljedovati. U čemu? To će nam Evanđelje približavati, to će nam i ova emisija i mnogo toga što smo čuli, pročitali, slušali, gledali, približavati u čemu ja to trebam njega naslijediti. A time i koju odluku ja to trebam donijeti. Isus, dakle kao pravi čovjek, kao ti i ja, stoji pred očevim pozivom. Idi u molitvu. Osluškuje očevu volju. Traži očevu volju. Traži da prepozna ono što otac od njega hoće. I to ide provesti u djelo. Njegov moto, njegov geslo, vršiti volju tvoju. U Pavlovoj teologiji poslušnost je misao vodilja čitava njegova života. Kaže Pavlo poslanci Filipljanima, ponizio je sam sebe postavši poslušan do smrti. Ponizio je sam sebe postavši poslušan kome? Ocu do smrti. Sam sebe ponizio, pazite. Time što je slušao što otac hoće od njega, on je samog sebe ponizio. Ponižavali su ga drugi. Ismijavali ga. Obezvređivali ga. Odbacili ga. Ubili ga. Jer je došao izvršiti očevu volju. Došao je vršiti svojom voljom očevu volju. Svojom voljom, očevu volju. Svojom voljom, ja sam pozvan izvršiti Isusovu volju. U poslanici Hebrejima, poslušnost je centralna tema. Kaže, bi poslušan zbog svoje poslušnosti iz onoga što prepati, navikno slušati. I tako je postao početnik i dovršitelj života. Kako ga je koštala ta poslušnost?
koštala ga je smrti, nesvraćanja i odbacivanja, čak ni roditelji, odnosno roditelj, mama, Marija, ni Josip po očim na momente ne razumiju. Ostaje sam u svom naumu, u svojoj volji da vrši očevu volju. A tu volju je upoznao u noćnim satima razgovora, molitvi sa svojim ocem. Isus je čovjek. Isus ima ljudski razum. Isus ima ljudske osjećaje. Isus ima ljudsku volju. On se povlači i kao čovjek želi upoznati što Otac od njega hoće. Želi upoznati i želi to vršiti. Prema Ivanu u evanđelju, Isus sav živi od vršenja te volje. To je moja hrana, kaže on. Svojim učenicima kaže, to je moja hrana. Na drugom mjestu kaže da sam od sebe ne čini ništa, nego samo ono što vidi da Otac čini. Na drugom opet mjestu veli, ja ne tražim svoju volju. Ne tražim, kaže, ni svoju čast. Zato može reći, ja i Otac jedno smo. Ja i Otac jedno smo. Ne samo jedno smo zato što ima jednu božansku narav, nego zato što su te dvije volje potpuno usklađene. Njegova ljudska volja i njegova božanska volja. Odnosno božanska volja. Potpuno su usklađene. Evo, ja bih htio ono što i sam vidim, ono što sam i sam upoznao, kroz duhovne vježbe, kroz teologiju, a ukoliko vi to niste, da i vi to isto vidite. Da ja svojom voljom trebam nasljedovati Isusa kao što je on nasljedovao i slijedio očevu volju. Ja i ti, dragi slušatelji, to trebamo napraviti u slobodi. Nema prisile. Isusova poslušnost nije pod prisilom. Ona se ostvaruje u potpunoj slobodi. Ivan bilježi, kako Isus rekao, nitko mi ne oduzima život. Nitko, pazite. Nitko. Nije njemu život oduzio Pilat. Ni vojnici rimski. Ne. Pa da je on htio, on je sam rekao, pa mogu sad pozvati legiju anđela. Nitko mi ne oduzima život. Ja ga sam od sebe dajem. Ja imam vlast dati ga. I imam vlast ponovno ga uzeti. On ga slobodno daje. On ga slobodno daje. I to slobodno davanje ponavlja na oltaru. Isus u svojoj slobodi daruje svoj život. Moći darovati nekome svoj život znači biti potpuno nesebičan. Znači biti potpuno čovjek za druge. Znači ne živjeti za sebe. Mi dajemo nešto od života. Mi dajemo nešto od onoga što imamo. Mi dajemo nešto od sebe. Ali to još nije život. Život je onda kad cijeli život daješ. To se zove život. Kad cijeli se život daruje za dijete, za suprugu, za supruga, za Boga. Nesebično, cijeli. To se zove život i to se zove življenje. I nitko to ne može dati pod prisilu. Nitko to ne može dati iz obzira. Život se može dati samo u slobodi. Samo slobodan može se darovati. Samo oslobođen
može se darovati. Svi smo mi uvjetovani, blokirani, zaustavljeni. Svi smo mi neslobodni, usmjereni na sebe. Jedan je došao, Isus Krist, došao je jedan slobodan i u slobodi odlučio dati život za našu slobodu, za naše oslobođenje. I to nije bajka, to nije mit, to nije fraza, to je život, to je stvarnost. Isus u slobodi daje život da ja budem slobodan u svojoj slobodi. Kaže malo prije da nitko ne može sebe dati, da je život onda kad darujemo život. Kad ja cijelim životom stojim iza nečega, tad ja živim. Kad cijelim životom stanem iza nečega, nesebično, do kraja darovan, tada živim punim plućima. To je napravio Isus Krist. I takvo darivanje, takva poslušnost njegove volje, ljudske volje, proizlazi iz njegove ljubavi. I zato je njegova ljubav prauzor svake savršene ljubavi. Nitko nema veće ljubavi od onoga tko život svoj daje za svoje prijatelje, kaže Ivan. Toliko se danas tužimo kako nismo ljubljeni. Toliko se danas pitamo što je i gdje je ljubav. Evo Isus nam Krist odgovara. Ljubav je u tvome sebedarju. Ljubav je u tvojoj odluci da živiš za druge. Ljubav je u tvojoj odluci da budeš čovjek za druge. Da budeš ti za druge. Ti kao osoba, kao biće. Vidite kako je sve to međusobno povezano. Isusova poslušnost, njegova sloboda, njegova volja, njegova ljubav i život. Sve je povezano. I on nas poziva, želiš li ući u život? Živi kao ja. U koji život? Vječni. Ma u ovaj život slobode i u život ljubavi, u život predanja. U ljudski život, život dostojan čovjeka, život Božjega djeteta, želiš li ući u život? Onda daruj život. Onda oslobodi svoj život. Oslobodi kroz svoje molitve, kroz svoje noćne molitve, kroz svoje duboke molitve, tražeći volju Božju, kroz svoja djela, kroz svoja svakodnevna djela, kroz stav koji neće biti samo sažalivanje, kroz misao koja neće biti vrtenje oko sebe, nego, kako kaže poslanica, oplini samog sebe, postavši poslušan do smrti, smrti na križu. Tko to želi? Tko želi takvu smrt? Tko želi smrt? Oni koji ljube, oni žele smrt, jer smrt rađa život. Oni koji ljube, oni usmrćuju. Šta i koga? Sebičnost. Usmrćuju svoju sebičnost. I oni žive. Oni ne umiru, oni žive. Pa i onda kad i drugi ubijaju, ubiti ih ne mogu. Jer život jači od smrti. Ljubav je jača od smrti.
Mir je jači od smrti. Radost je jača od smrti. Smisao je jači od smrti. Sve je jače od smrti. Te fizičke. I jer se prije toga usmrtila naša sebičnost, naš egoizam. A on se usmrćuje, ponavljamo, vlastitom našom voljom. Iz onoga što prepati, naviknu slušati. Kaže poslanica za Isusa. Iz onoga što prepati, naviknu slušati. Nije ni poslušnost bila sama od sebe. Ni ona nije došla s neba. I ona je se gradila i zgradila. A zašto mu je to trebalo? Jer je bio čovjek. Jer je bio kao ti i ja. A to je podrazumijevalo i podrazumijeva put. Odrastanje, sazrijevanje, oblikovanje. Nije Isus u jednom času u djetinjstvu sve dobio. Pismo kaže da je rastao u milosti, dobi i mudrosti. I nije rastao na bezbola, nego na bula način. Na bula način je sazrijevao i sazrio u puninu osobnosti. Na bula način. Koštalo ga je smrti. Sve su mu nudili. Đavo ga je nudio pustinje, odustani od toga. Evo ti sve. Odustani od tog puta umiranja. Nemoj biti poslušan poziv očevu. Upotrijebi drugačiji svoju volju, svoju slobodu. Ma možeš biti slavan, a da ne trpiš. Nikada ne bismo bili otkupljeni, ali nikada ni Isus ne bi bio Isus. Nikada takav čovjek ne postaje čovjek. Nikada takav čovjek neće sazreti. Nikada takav čovjek neće naći svoju puninu. Puninu čovještva, puninu radosti, puninu života, puninu vječnosti. Ostaje se prazan. Ostaje se izgubljen, zagubljen. Ostaje se zbunjen, ostaje se s pitanjima bez odgovora. Zašto živim? Zašto sam živio? Zašto živim? Da, svaki čovjek koji svoju volju usmjeri na sebe i živi za sebe, praktički skoro svakodnevno se pita zašto ja živim? I obratno. Onaj čovjek koji je odlučio živjeti za druge, on se ne pita zašto ja živim. On živi. On zna da svakog časa živi. Da je svakog časa njegov život ispunjen i nisu mu potrebna ta pitanja. On živi život. On se ne pita zašto živi. On zna zašto živi. Slušatelji, neka nam i ove minute pomognu da bolje razumijemo Isusa, da ga bolje razumijemo na veliki četvrtak, u Getsemaniju, ali i tijekom cijelog njegovog zemaljskog života, pogotovo njegova javnog djelovanja i na križu. Isus nije mrtvo oruđe u Božjim rukama, on je slobodno biće. On je slobodni posrednik našega spasenja. A zato nam ostaje temelj i uzor za naše osobno ugrađivanje u spasenje ljudi i sebe.
bez naše slobodne volje nema otkupljenja. Nema onoga moga subjektivnog otkupljenja. Isus me otkupio, ali ja slobodnom voljom uzimam te plodove otkupljenja time što ću slijediti njega. Nije otkupljenje magija. Nije otkupljenje božićni poklončić ispod jelke. Otkupljenje je nešto, jedna stvarnost, život, životni stil, životni stav, životni sadržaj, što ja usvajam tako što ću nasljedovati Isusa Krista. Vrijedi li to uzeti? Pitaj Isusa, je li vrijedilo poći na križ? Je li vrijedilo sići s neba, utjeloviti se, biti čovjek, odbačen čovjek, mučen čovjek i ubijen čovjek? Je li vrijedilo Isuse? Je li vrijedilo Isuse živjeti ljudski život? I kad to vrijedi živjeti ljudski život? Jednostavno rečeno, dok ga živimo za sebe, ne vrijedi ga živjeti. Dok ga živimo poput Isusa, vrijedi ga živjeti. Evo, poštovani slušatelji, nadam se da smo dobili odgovor na pitanje, je li Isus imao ljudsku dušu? Vidite kako je ona povezana sa osjećajima, kako je povezana sa voljom, kako je povezana sa odlukom, spoznajom. I u tome, ne dajući neki teoretski odgovor na pitanje je li Isus imao ljudsku dušu, a i nju smo dobili, nego i praktični, što to znači za mene ako Isus imao ljudsku dušu, ako im Isus odlučivao i što je odlučivao, meni poruka. I ja imam poput njega ljudsku dušu. I ja trebam donositi odluke kakve je on donosio. I imat ću tada za prijatelja biće nad svim bićima. Jedinstvenu osobnost, a onaj tko je njega nasljedovao, onaj tko je Isusa upoznao, onaj kome se Isus objavio, on zna i svjedoči. To je neusporedivo. Cijeli svijet mi možete dati, ali ne može zamijeniti Isusa Krista i ono što mi on može dati. Isus je neusporediv i Isus je nezamjenjiv. S vama bio Pater Mato, hvala vam na pažnji. Noć od te trebam.
Gospodine, Gospodine.